Jedan jako zanimljiv podatak statistički kad je Bitcoin u pitanju i sada ćemo se odmah baciti na tu temu. Radi se o Bitcoin minerima, o svima onima koji prave Bitcoin, o svim tim tvornicama diljem svijeta, o svima za koje mi mislimo da zarađuju milijone, milijarde i tako dalje. Idemo odmah na Twitter. Charles Edwards, znači, podijelio je jako zanimljivi graf koji nam kaže jedno od najagresivnijih prodaja Bitcoina u zadnjih 7 godina od strane minera, pričamo o 400% porastu u samo 3 tjedna. Znači, ako cijena ne ode gore uskoro, vidjet ćemo da su mnogi Bitcoin mineri izašli iz posla. Jednostavno, ovim ljudima se neće isplatiti majnati Bitcoin, troškovi struje su veliki, računala koje treba kupovati, opremu i tako dalje. Kad sve zbroje, neće imati matematiku ako cijena još neko vrijeme ostane dolje. Jako zanimljivi podaci, pogotovo ako uzmemo u obzir cijenu Bitcoina ovih dana, kako stoji, pogotovo ako uzmemo u obzir svi ovi potresi koji su se događali na kripto tržištu, svi se pitaju zašto Bitcoin nije potonuo ovih dana, ovih mjeseci, tjedana i više i više. Mi ovdje pričamo, evo baš ćemo sad pogledati u tri mjeseca kako to izgleda. Ovdje pad smo zabilježili i sad ajmo pogledati mjesec dana. Evo, već par tjedana ovdje je pao i on se ne miče, ovdje oko 16.000 gore dolje pleše. Imamo podatke o velikoj rasprodaji minera, imamo veliku aferu mjenjačnice FTX, imamo potres za potresom, imamo sad ovo veliko dampanje Ethereuma pa je povuklo malo i Bitcoin sa sobom. Jednostavno, on cijelo vrijeme sad stoji nekako tu. Da li smo došli do dna? To je pitanje. Da li je to trenutak kad Bitcoin više neće ići dolje? Mnogi kažu da je tržište još uvijek nestabilno, da ga se može očekivati za još par tisuća dolje. Međutim, svi oni koji dugoročno gledaju Bitcoin, njima je svejedno, kažu da ga je dobro kupovati. I sad, nije financijski savjet, nije kripto savjet, kao i ništa na ovom kanalu, naravno. Međutim, čisto jedno prenošenje njihovog viđenja. Oni kažu da ga je dobro kupovati i sada, i po 15, i po 12, i po 17, i po 22. To je ono što ja radim. Što ćete vi, zaista ne znam. Svako će naravno donijeti odluke za sebe, isto kao što vi sam morate donijeti odluku koji će biti sljedeći video koji ćete pogledati ovdje na kanalu. Vidimo se uskoro, ljudi.